na čelu koji vozi predsjednik Automoto karting kluba Optima Motorsport zajedno sa direktorom trke. Vozači u dolasku na start kreću jedan po jedan od grupe Historiki Milana Simića sa startnim brojem 8. Milan Simić koji vozi predsjednik Automoto karting kluba Optima Sport. Će danas pak Rudin Dorić iz Automoto kluba Sazin zbog kvara na mjenjaču, njegovoj Honda City Type R šteta.